Srpska pravoslavna crkva i njeni vjernici proslavljaju danas sabor svetog arhangela Mihajla Aranđelovdan. Aranđelovdan je i krsna slava MUP-a Srpske. Tim povodom u crkvi rođenja presvete Bogorodice u Banja Luci služen je parastos poginulim pripadnicima MUP-a te obavljeno lomljenje slavskog kolača. Nakon parastosa su položeni vijenci na spomen ploču stradalim pripadnicima MUP-a. U prostorijama Uprave za policijsko obrazovanje MUP-a održana je svečana akademija na kojoj su uručena priznanja najboljim studentima i pripadnicima MUP-a za postignute rezultate. Kao najboljem studentu 14. klase Visoke škole MUP-a Jovani Samopjan iz Ljubinja sleduje mjesto pripravnika. Za policijski posao se kaže opredijelila jer vjeruje u red i pravičnost. Dobila sam rješenje o pripravničkom stažu. To traje do iduće godine, do decembra, znači do 1. decembra. A posle toga vidjet ćemo. Zavisi kako se pokažem na rad. Ne mora znaš da ako sam ovdje najbolja da ću biti tamo izvrsna.